Mi smo se, to vam je recimo tih milijardu i 100 miliona kuna, to vam je otprilike 120, težine 120 električnih tramvaja Zeta. I ne postoji takva garaža u Hrvatskoj. Tako da smo se morali dogovoriti sa Hrvatskom vojskom, kao što znate, gdje ćemo uložiti u izgradnju kapaciteta u vojarni Hrvatske vojske, koji će kasnije služiti Hrvatskoj vojsci za opremu koju će moći tamo držati. Ovo prvoj fazi će koristiti za pohranjivanje svih tih kovanica koje ćemo povlačiti. Tako da je to jedna dobra stvar, jer ćemo taj kapacitet koji u vršnom trenutku ima takvu potrebu i nikad više neće imati takvu potrebu, moći iskoristiti kasnije za vojsku. Ok, kolege.